Dobar dan, dragi gledatelji, i dobro vas našli. U današnjem prilogu kojeg smo pripremili nastavljamo treću epizodu o zajedništvu Hrvata. Na samome početku nastavljamo prekinuti intervju profesora Radana, nadalje prikazujem intervju urednika Hrvatske Grančice Ivana Dobre. Pozivamo vas da pogledate prilog kojeg smo pripremili. I danas među nekima postoji dilema o nacionalnom identitetu Karaševaka. Čak neki misle da zbog licemerja i hrvatskih putovnica mnogi su se izjasnili kao Hrvati, da bi mogli putovati Europom. Što vi kažete na tu izjavu? Jednostavno, ova zajednica koja je poznata i pod imenom Karaševci ili Karaševaka i prije 89. postojala je kao hrvatska zajednica. To ima u dokumentima, to ima svugdje. Postoje ovdje savez Srba i Hrvata, a ne samo Srba, a ne Srba i Karaševaka, nego Srba i Hrvata. Mi smo postojali, to je već bila, to je bila manipulacija kada, ja znam, zbog kakvih političkih ili strateških razloga Srbija je željela da bude što istočnije od svojih realnih granica i da zbriše hrvatske etničke skupine. To je bila neka povijesna farsa. Vojvodina je bila Hrvatska. Mi smo potomci tih Hrvata, valjda još od davnih stoljeća. Kako gledate na budućnost hrvatske manjine u Rumunjskoj? Pa mogu bi tu uklopiti nas u sudbinu ostalih manjina. Rumunjska ima 20 manjina ukupno. Tako da naša sudbina se uklapa u sudbinu tih manjina. Stvarno, ulaskom u Europsku uniju malo opada ne toliko važnost manjina. Jer Europska unija i dan danas se zalaže za prava, za ljudska prava i za prava nacionalnih manjina. Ali počinje blijedeti pojedini interesi jer se ide na ideju da se nekako zbrišu granice, zbrišu razlike. Od toga strahuju i narodi, ne samo manjine. Tako da tu treba svi nastojati da se očuvamo, da se etnički identificiramo i da se ne izgubimo u moru sličnosti, jer ljudi su obično slični među sobom. Razlikuje ono što ih veže za izvesno tlo, za izvesno zemljište, okoliš i izvesnu kulturu, jezik i tako dalje. Hvala vam na vremenu što ste nam poklonili. Pred nama je, štovani gledatelji, gospodin Ivan Dobra, urednik Hrvatske Grančice. Napokon, nakon dugih stoljeća, otkako su Hrvati došli na ovim prostorima, objelodanilo se hrvatsko glasilo. Recite nam kad je to bilo i koji su bili urednici. Hrvatska Grančica izlazi na svijet u studenome 1994. godine, a njezin prvi urednik bio je profesor Milja Radan, koji inače sam osmislio, napisao i redaktirao tekst za taj prvi broj Grančice. Već u drugom broju Grančice glavni urednik uživa pomoć dvojice redaktora, doktora Martina Slovenskog i profesora Milja Todora, koji pridonose da Hrvatska Grančica proširi svoju tematiku i doživi drugo izdanje već u siječnju sljedeće godine. Recite o ulozi Grančice i koja zbivanja medijatizira čitatelju. Pa Hrvatska Grančica nastoji biti vjerna kronika svih važnih događaja i postignuća hrvatske zajednice iz Rumunjske, iz naravno ekonomskog, političkog, vjerskog i prosvjetnog aspekta. Pa tako i tekstove koje objavljujemo u Grančici neminovno grupiramo u nekoliko važnih područja kao što su naše istine, događaji, vjera, kultura, prosvjeta i sl. Koliko puta mjesečno izlazi glasilo i koja je tiraža Grančice?
Hrvatska grančica izlazi jedanput mjesečno, a doživjela je 52. izdanje. Svako izdanje sadrži 1500 primjeraka koje dijelimo besplatno svim domovima i važnim institucijama iz karaševskih sela, odnosno svim mjestima iz Rumunjske gdje žive Hrvati. Bogatstvo i tolerancija koja vlada u jednoj zemlji se može prepoznati i mjeriti upravo tako da vidimo koliko multikulturalna osoba osjeća mogućnost iskazivanja svojih iskustava i osjećanju jednakosti svih kultura bez potrebe potiskivanja jedne od njih. Upravo ta potreba da svi dobiju pravo iskazivanja svoje kulture, koliko ona mala ili velika, manjinska ili većinska bila, je jasan pokazatelj stupanj demokracije.